Neprijatelji tjerali Hrvate da napuste svoja ognjišta. Jer su ona uvijek bila topla, bogata, radom ukrašena i što je vazda u dubini njihove nesretne zemlje živjelo njezino nepobjedno ime. Naša povijest, daleka ali i ova novija, bilježi da su u želji, u odlučnosti da sačuvaju to ognjište zaustavljeni mnogi. Ovom krvlju u teškim godinama sloboda je pisala svoje ime. Hrvatska duguje svoj mir. Priznaje da su svojim životima štitili sve nas. Danas, kada otkrivamo ovaj spomenik u središtu Bogdanovaca, minutom šutnje odajmo dužnu počast svim Bogdanovčanima koji su poginuli ili ubijeni u Drugom svjetskom ratu i u Domovinskom obrambenom ratu. Minutom šutnje odajmo počast svim poginulim braniteljima. U Drugom svjetskom ratu i Domovinskom obrambenom ratu sa svojim braniteljima zaslužuje ovo spomen obilježje. U Drugom svjetskom ratu od velikog broja pobijenih samo se za 7 zna grob. Križni putovi i likvidacije bez suda nevinih ljudi učiniše partizani i četnici. Srpskom agresijom na Hrvatsku zlo se ponovilo i u Domovinskom ratu. U krvavom pohodu koji je predvodila Jugoslavenska narodna armija s domaćim i inim četnicima, pobijeni su naši civilni branitelji, pripadnici policije, Zbora narodne garde, HOS-a. Ovaj spomenik svim poginulim i nestalim žrtvama zločina je krajni znak zahvalnosti i sjećanja na njihovu žrtvu. Lik Uskrsnog Krista daje nam nadu da su oni prešli iza smrti u vječnost. Republika Hrvatska u potpunosti slobodna, neovisna i samostalna, valja istaknuti kako smrt svih hrabrih domoljuba, kako ovoga mjesta, tako i mnogih drugih u lijepoj našoj, nije bila uzaludna. Sa zahvalnošću sjećamo se svih ubijenih Bogdanovčana, ali i tisuća ostalih branitelja koji su u Domovinskom ratu položili živote na oltar domovine. Danas se s posebnim pijetetom sjećamo 10. studenoga 1991. godine, bila je nedjelja. Ujutro je započeo posljednji, do tada najjači tenkovsko-pješački napad na Bogdanovce. Četnici su krenuli na Bogdanovce sa svih strana, odlučni u namjeri da pregaze selo i preostale branitelje, pa je oko 18 sati izdana zapovjed za proboj. 200 preostalih branitelja krenulo je zaštićeno prvim mrakom prema Vinkovcima, probijajući se kroz neprijateljske položaje zajedno s civilima. Srbi su tijekom opsade Bogdanovaca izgubili 50 tenkova i transportera, a ubijeno je oko 500 neprijateljskih vojnika. Legendarni proboj Bogdanovčana ostaje zauvijek zapisan na stranicama hrvatske povijesti. Isto kao i svi domoljubni napori Bogdanovčana u Drugom svjetskom ratu. Bogdanovčani su uvijek točno znali s kim imaju posla i što ih čeka. Branili su dom srcem i strojnicom. Životom su održali toplinu tisućljetnih ognjišta pod starim krovovima. Kada su 5. svibnja tekovi takozvane JNA krenuli prema Vukovaru iz smjera Malinaca, cijelo im se selo ispriječilo na putu, ne dopuštajući im prolazak. Za poginule iz Drugog svjetskog rata otkrivaju Branimir Rendulić i Mato Anokić.
Poginule u domovinskom ratu otkrivaju Ivica Jurčan, branitelj, i Marko Vučković, pripadnik policijske postaje Županja. Dio ovog spomenika na kojemu je isprsano lik Uskrsnog Krista, a koji simbolizira 15. postaju Uskrsnuće i 15. obljetnicu koju danas obilježavamo, otkriće potpredsjednica Vlade i ministrica obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti, gospođa Jadranka Kosor.